U sjedištu SDP-a u Sarajevu tijekuje sjednica glavnog odbora stranke na kojoj se razgovara o aktualnoj situaciji i mogućem vanrednom kongresu. S likom idemo do naše Ane Buntić. Ana, sjednica još uvijek traje, no zna li se kako je raspoloženje redovni ili vanredni kongres? Tako je, Nikolina, sjednica glavnog odbora SDP-a traje više od 9 sati, dakle na kojoj se raspravlja o rezultatima izbora koje je postigao SDP te o mogućnostima održavanja redovnog ili izvanrednog kongresa. Tijekom cijelog današnjeg dana nije održana niti jedna pauza. Pojedini članovi glavnog odbora su izlazili, bili vrlo susretljivi s nama novinarima, tako da smo uspjeli doznati da je atmosfera vrlo demokratska, dakle da cijela sjednica protiče vrlo mirno. Svaki od preko 80 članova glavnog odbora danas je ovdje imao priliku kazati svoje mišljenje te ponuditi svoje prijedloge. Da li će biti održan redovni ili izvanredni kongres, to još uvijek nije poznato. Za tu informaciju morat ćemo sačekati kraj sjednice, odnosno zaključke glavnog odbora. Ukoliko dođe do održavanja izvanrednog kongresa, on bi trebao biti pripremljen u naredna 3 tjedna. A ukoliko se glavni odbor odluči za održavanje redovitog kongresa, on bi trebao biti pripremljen u naredna 2 mjeseca. Također danas su svi oni prisutni, dakle, na sjednici glavnog odbora imali priliku ponuditi svoje prijedloge i za izmjene statuta. Prijedlozi su se nudili za izbor novog rukovodstva. Ono što sam uspjela doznati jeste da je jedan od prijedloga koji je privukao najviše pažnje kada je riječ o biranju rukovodstva jeste da se bira na način jedan čovjek, jedan glas, te da svaki član ima priliku birati tko će to sjediti u rukovodstvu SDP-a. Dakle, sjednica glavnog odbora još uvijek traje, mi ćemo sačekati kraj sjednice i zaključke, a danas smo imali priliku razgovarati sa pojedinim članovima glavnog odbora uoči sjednice. Evo što su kazali. Potpuno je sve jedno, je li redovni ili vanredni. Ključna stvar je da li krećemo ili ne krećemo u proces demokratizacije SDP-a. Ja mislim da nama treba sveobuhvatna istinska reforma u SDP-u, i to kadrovska, organizaciona, politička i u svakom drugom pogledu. I to je ključno pitanje. Protiv sam brzopletog kongresa u roku 30-40 dana. Mislim da čitav proces treba spustiti na niži nivo, na nivo članstva i općinskih organizacija. Da li ćete kandidirati za predsjednika stranke ukoliko dođe? Ma, to je trenutno irelevantno pitanje. Dakle, najvažnije je da pokrenemo jedan demokratski proces, da prekinemo s praksom da se o ključnim pitanjima odlučuje u vrhu stranke, već da taj proces pustimo u članstvo i općinske organizacije. I to je ključno pitanje. I ja se nadam da ćemo ovdje na glavnom odboru imati svi jednaku priliku da iznesemo svoje viđenje stanja SDP-a BiH danas i koji je najbolji put da se izađe iz ovoga stanja, da obezbijedimo sinergiju i jačanje SDP-a Bosne i Hercegovine nakon ovog veoma teškog poraza. Predsjedništvo je jednoglasno podržalo stav da se ide u vanredni kongres, jer cijenimo da su rezultati izbora takvi da ne možemo ovo smatrati nikako redovnom procedurom i redovnim postupkom, tako da vidjet ćemo danas raspoloženje članova glavnog odbora. Koliko glavni odbor prihvati da se ide u vanrednu proceduru, da ide vanredni kongres, da je predsjedništvo predložilo da se onda odbiju ostavke. Ukoliko bi iz bilo kojih razloga došlo do toga da ova procedura ne bude vanredna, nego da se opredijelimo kao da se ništa nije desilo, onda će se raspravljati ostavke. I da, ako me pitate direktno, konkretno, ja sam za vanredni kongres koji bi se trebao održati u narednih 40-ak dana. Dakle, ja ne znam ko će biti dio novog rukovodstva. Ono što je sigurno da dio novog rukovodstva neće biti aktuelni predsjednik SDP-a koji je sam najavio. Dakle, da neće biti kandidat za rukovodstvo, ali će i dalje biti lojalni i odani član SDP-a. Sjednica glavnog odbora, dakle, još uvijek traje. Ono što sam uspjela doznati jeste da se na sjednici danas nije govorilo o ostavkama Damira Hadžića i Nermina Nikšića na njihovim pozicijama u SDP-u. Uspjela sam doznati, dakle, da ostavke sada padaju u drugi plan, da je sada najvažnije kako revitalizirati stanje u SDP-u. Svakako da ostajemo ovdje do kraja i o zaključcima ćemo svakako i dalje izvještavati.